Idemo drenirati, toksine iz tijela i dovesti nutrijente do srca. Dakle, preko ključne kosti, tempo 120 bits per minute, 10 puta idemo glađenje i 10 puta tapping. Okay. Zadržite se na mjestima gdje vam je ugodnije, možete više manje, 10 je čisto broj, onako okvirno, jer ja volim se držati neke strukture. Ok. Ako želite znati anatomiju ovoga svakog mišića, točno gdje je, imate to u PDF-u i redoslijed je u PDF-u. Ako nekad vam sliku umjesto da gledate cijeli video, tako da lako zapamtite, ali vrlo je jednostavno. Uvijek prema srcu treniramo i tempo je uvijek isti, nemojte zalutati mentalno, tempo mora biti konzistentan i otprilike se zadržite jednako na svim dijelovima. Nekada dajete fokus više jednom dijelu. Prolazimo sve glavne točke. Ok, nakon glavnih točaka idemo cijelo tijelo tapping 3 puta, 3 puta, svaku regiju. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Na većim točkama možemo 7 puta, kao što je lakat. I ove ostale što smo malo prije radili. Unutrašnja strana, ruku i cijelo tijelo. Dakle, redoslijed je jako bitan da pratimo vanjsku stranu prema dole. 1, 2, 3 na svaki dio. I onda unutarnju prema unutra. I na laktu se možemo zadržati malo više. I tako riješimo ruke, rebra, bubrege malo. Ok. Gluteo se, malo stomak i tako dalje. Cijeli trup. Idemo na noge i spuštamo se. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I tako obe dvije noge. I to će već biti većina posla odrađena i samo su prošle 3 minute, a već smo postigli toliko detoksa organizmu da se to ništa nije ni koštalo i ne treba nam terapije, ni ljekovi, ni detoks čajevi, ni nikakvi protokoli, nego samo dodir i pokret. I sad idemo u unutarnju stranu drenirati unutarnje meridijane. Ako želite znati točno gdje su meridijani, imate u PDF-u mapu limfe i kako je drenirati, ali sve vidite na videu. Znači, unutarnja strana preko srca, ispod pazuha i opa. Par puta, to je yin, ženska strana tijela, receptivna s prednji dio nas. Ok, sad idemo mušku stranu drenirati. Bočni dio tijela, tuđu energiju skidamo sa sebe i bacamo je. Vanjski dio, ispred ušiju, iza ušiju, rebra, kukovi, koljena i sve vanka. Odličan osjećaj. To su svi meridijani glavni koji sad sve organe podržavamo tako da im omogućimo da dišu. Skidamo sve stresove iz prošlosti
ili iščekivanja za budućnost i sve se zapravo sad oslobađa. I možemo raditi shaking. Stisnemo i opustimo. Udah stisnemo i opustimo na izdah. Udah stisni, opusti. Izdahom sav stres iz tijela. Udahom udahni snagu. Izbazi stres. Ok. Predajem to majici prirodi, Bogu, stvoritelju, nebu, zemlji, kako god. Jer će vas podržati vjera da se riješite svih svojih pod navodnike grijeha ili laži zla ili sjene vlastite tame i takve stvari koje negiramo i bježimo od toga. A sad to možemo sve pustiti jer to nije dio nas, to nismo mi. Dobro. I sad kad smo čisti možemo ići i zaista snagu raditi izdahom pupak unutra i držati. I dekompresiju radimo tako da se naslonimo na bedra. Jačamo i istežemo tijelo. Rotiramo se, gledamo u nebo. Koristimo snagu, nogu. Ne visimo nad kivima, nego smo snažni. A i opušteni. I ovo je odlična pozicija. Za cijeli život. Za kampiranje, paljenje vatre, drva, prikupljanje resursa i sve u ovoj poziciji se događa. I onda idemo korak nazad, ako nam je prenaporno je biti gore, idemo koljenima na nešto mekano i razdvajamo koljeno od leđa, odnosno vidite kako guram istežem tijelo i rotiram se prema nebu, gledam gore i stalno sam svjestan i prisutan u dahu i dišem. Uvijek je udah kad rastem i gledam gore, a izdah kad idem dole. To će me držati prisutnim u sadašnjem momentu i pokret će biti pravilniji. Ok, izdvajam svoj gornji dio od donjeg. Je lijepo istežen donja leđa i unutarnja bedra. Aktiviram vanjska bedra, mogu isto namjerno malo gurat ne samo ruko, nego mišićima koljeno prema vanka sa vanjskim gluteusima. I sad se naslanja na tu nogu da bi te gluteus osvještio i zadnje lože da mi rade što bi trebalo da rade. A da ne rade ni previše, zato što gluteus mora dijeliti teret s tim ložama i sa donjim leđima. To je stražni lanac i sad istražujem. Ako imam lordozu, znam kako se ponašati u ovom položaju, ali ako imam ravna leđa ili swayback, onda se drugčije moram ponašati u ovom položaju, drugčije mišiće moram opustiti, a druge se zategne, tako da svaka osoba, zavisno od imate li swayback ili lordozu, drugčije ćete raditi ove položaje. Ja imam više ravna leđa nego lordozu i onda se ponašam na drugačiji način. Tako da ne možete mene kopirati sve i mislim da ćete doći u balans. Morate prvo procijeniti svoj vlastiti disbalans, a to je u mom programu. Idite na taj korak kako bi sve ove vježbe imale smisla i znali da radite pravilno i da zaista idete u balans, a ne da nadražujete probleme. I kad se osjećate jaki, dovoljno dole na sve četiri, tijelo će jednostavno želiti imati energije viška da se izrazi i da se njeguje. I radite malo qigong. Na prsa i na bubrege, radimo tapping na sljedeći način. I ovo je mali bonus za sve vas koji imate energije više od 10 minuta, ali ako nemate i teško vam je samo pratiti ovaj video konstantno s menom, onda znate da možda želite više izdržljivosti.
i s vremenom duže trenirat, a trening je cijeli život, tako da ako ne možete pola sata trenirati ili sat vremena, kako ćete onda 24 sata, odnosno 12 budnih sati stati na nogama, jer stajanje na nogama je teže nego što izgleda. Ako ne možete na sve četiri funkcionirati, ne možete ni glumiti da stajanje na nogama vas ne boli, zato što vas negdje neizbježno će boliti. Ali ćete skrivati taj signal boli i glumit ćete da je sve ok. I tijelo zapravo neće osjećati bol, ali ona se krije. Ukoliko ne možemo stati četveronoške par minuta u izdržajima posturalnima, neizbježno je da sistem pati i sva naša odgovorna odrasla funkcija je zapravo samo maska i kompenzacija za naše uvrnute disbalanse u kralježnici, retardirane respiratorne mehanizmove, što nažalost svi skrivamo, većina nas, jer se bojimo ući nazad da ne bi slučajno se suočili s vlastnim strahovima u tim pozicijama, ali ja vam govorim da su te pozicije sigurne i možda ćete iskusiti emocije, ali ako bježite od tih emocija, onda nikad nećete narast u zaista odraslu osobu, a ne ostati dijete do kraja života. Ok. I sad vidimo, ako vam čučanj možete raditi barem 15 minuta čučnjeve, jako spore, izdah dole, udah gore. Minimalno 15 minuta do pola sata bi čovjek odrastli, treba moći to raditi. Ako vi to ne možete, istežu vas leđa, ne možete disati i ne možete se skoncentrirati, dati se toliko pažnje da 15 minuta koristite tijelo na dvije noge, onda znate da niste spremni za svijet. Svijet će izgledati strašan i opasan, jer nemate kapacitet da se preživite. Realno gledajući, ne možete stati na dvije noge više 10 minuta, kako ćete preživjeti u slučaju katastrofe ili nešto da se dogodi, čega se ne trebamo bojati, ali trebamo biti spremni na to. Zašto ne bi bili spremni na akciju i na sport i da budemo korisni društvu? I kad bi svi bili spremni na katastrofu, onda bi znali da nema šanse da se desi katastrofa, jer smo svi spremni i sigurni. I svaki ima svoje resurse i svaki ima izvor hrane, pića, sigurnosti, skloništa, sposobnosti da se preselimo, da nađemo financije neovisno nekim vanjskim silama, institucijama, firmama. Ako smo svi individualni, sposobni, samostalni u tijelu, onda se ne može desiti katastrofa. Ok. I radimo udah, tai chi, izdah sa kukovima. I ove detalje kako je vježba izvoditi imate u ostatku programa. Sad sam vam samo htio dati inspiraciju kako izgleda jedan detox session i koliko dugo ja to radim, je svaki dan po 2 sata, jer me to puni energiju. Većina ustaje na dvije noge, vraćam se na sve četiri, jer tu će mi doći snaga za sve ostalo. I vraćamo se, dakle, u cat camel i ostale vježbe što imate u programu na sve četiri. Morate biti svjesni di ste vi u disbalansu. Koristite modul procijeni svoj disbalans da bi znali sve na sve četiri koje izdržaje morate moći, koje mišiće stegniti, kojim redoslijedom, što jačati iza toga i kako
prepoznati da ste spremni ići dalje. Neki ljudi treba ostati više u istezanju, muškarci, na primjer, češće će tu boraviti i malo će to sporije izgledati na vanka, ali će imati ogromni napredak. A žene će malo brže te posturalne izdržaje početi raditi prije, jer im je to bitnije, jer su malo nestabilnije, već su fleksibilne. I držimo pupak unutra i sve stabilno. Vježbamo snagu, aktiviramo taj sustav, ne trebamo trenirati satima, znači moramo samo provjeriti se kao samo dijagnostika, gdje smo, koliko smo snažni, jel možemo uopće stati na rukama u ovom položaju, jel nam glava pada, ako je, moramo se vratiti na ležanje na podu i ojačati vrat i slično, jer ako ne možemo ovaj položaj držati dosta dugo vremena, imamo problema. Čemu imat? Ok. Mobiliziramo, ja kao muškarac ću puno više nekako se mobilizirati i stezati, ali na primjer, dosta ljudi će krenuti odmah u snagu i vidjet ćete kad ste spremni zapravo izlaziti na manje točke oslonca. Ja ću javiti i modul će vam pokazati koje norme morate zadovoljiti da bi išli gore. Jer ako idete gore prebrzo, ćete se vjerojatno ozlijediti, niste spremni na toliko disbalansa, nemate ravnotežu. I moramo znati točno u kojoj smo fazi razvoja, ne možemo preskakati korake. Zato pratite program, uvijek se vraćate na norme, jeste zadovoljili norme na sve četiri i vjerojatno ćete trebati 2-3 mjeseca da njih zadovoljite i onda ćemo kasnije ići na dvije noge i nema razloga da stanete, napredovati dalje u rekreaciju i sportu.